Slična stvar se spušta na sljedeću fazu, kad idemo kod izvođenja. Sad moraš izabrati izvođača, sad imaš nacrt kuće i trebaš naći građevinara koji je dobar. Prvo moraš napraviti natječaj, prvo moraš oglasiti i napisati kakvog hoćeš izvođača. Jer u nacrtu piše kakva kuća treba biti i kako se kuća gradi. Ali imaš još stvari koje moraš dogovoriti. Kako ćeš plaćati, ko će nabavljati materijal, kako će biti sigurnost na gradilištu, čistoća na gradilištu, odnos prema okolini, rokovi, ako gradiš u turističkom mjestu, 15.6. više nema gradnje nikakve, itd. Ima čitav niz stvari još koje trebaš dogovoriti. Znači, ti sad moraš izabrati izvođača. Većina nas nije sposobna, uopće ne znaš na čemu te mogu zeznuti. Meni su profesionalni ljudi, nakon puno mog iskustva, svega ovog primijenjenog, sa nadzornim organom, meni su ljudi htjeli naplatiti, tvrtka iz Zagreba, da su iz stana od 45 kvadrata, da su odvezli 25 kubika otpadnog materijala. Lagano podijeliš i ustanoviš da to znači 50 cm. Znači da je u cijelom stanu bilo 50 cm otpadnog materijala. Ja sam uzeo njihov izvještaj gdje je pisalo koliko su žbuke skinuli, koliko su poda skinuli, kad to se skupa zbrojiš dobiš 2 kubika. Dakle, oni su napisali da su skinuli 2 kubika, a tvrde su odvezli 25. Pa su mi vjerovali da ja ne razumijem da su kubici i tone različito i da to ovisi o tome kakav je to otpad. Ja sam rekao, dobro, ako ste odvezli 25 kubika, koliko to kamiona? Dobro, donesite mi sa odlagališta otpada potvrdu, tako zvane vagarinke. Ti ne možeš nešto baciti da ne dođeš na otpad, one te izvažu i sprintaju ti van. I to je račun koji plaćaš i takse. I onda krenuo rat, jer oni to nisu imali. Ja sam slučajno to znao i slučajno si znam izračunat. Ali ako nemaš takve stvari, ako nemaš profesionalca koji se bavi, a moj nadzornjak nije bio dovoljno dobar, ja sam pogriješio, izabrao sam krivog nadzornjaka, imao sam krivu informaciju o njegove kompetencije, on nije bio tako sposoban kao što je izgledalo, onda imaš problem. Znači, jako je važno da izabereš dobrog nadzornjaka koji će ti pomoći izabrati izvođača i ponovo istu stvar raditi. Gledaš šta on izvodi i tek kad on tebi kaže da je stvar napravljena, onda ti platiš izvođaču. E sad, vrlo često, znači, ono što ti je ključna karika, ključna karika ti je izabrati ovog tu prvog konzultanta. U primjeru moje vlastite gradnje, to sam bio ja i moja supruga jer ona građevinar, pa smo bili, mislili smo da te mali zahvate na tom malom stanu, znamo sve to dobro sami napraviti, pa se opet pokazalo da nadrapaš. Nakon toga, ovaj konzultant može biti ovaj nadzor koji će nadzirati ovog projektanta. Nakon toga, ili on može biti ovaj nadzor, ili ovaj projektant može biti nadzor, jer on točno zna šta je isprojektirao, šta izvođač mora napraviti, gdje on može zeznuti. I nemaš nikakvog problema da ti ovog projektanta kojeg si prije nadzirao, ako je ispao da je dobar, da njega sad angažiraš kao nadzor izvođača, jer on puno je možda čak bliže od ovog tu izvođača i zna šta izvođač može dobro ili loše napraviti. Namjerno ili nenamjerno? I ovo vam je, ljudi, moja cijela, mi ovdje možemo stati s predavanjem. Ovo je cijela nauka oko vođenja projekata. Sve ostalo su detalji. To je maltene Ohmov zakon. Ili kao zakon ono, da nema perpetuum mobila. Energija se ne može ni u šta pretvoriti obrnuto. Ne može ni iz čega nastati. Znači, ovo je tajna projekta. I ja ne znam kojim rečima bih ja uspio to objasniti općoj populaciji, vama ovdje, ili ljudima koji u Hrvatskoj donose odluke, da je ovo razlog, to što se to ne primjenjuje, što mi imamo ovako stanje u državi. Jer se priča o političkim problemima, priča se o korupciji, krađi i tako dalje. To sve postoji, to sve veliki problem. Ali daleko veći problem u Hrvatskoj, što mi imamo hrpu neuspješnih projekata, hrpu stvari koje nisu dovršene ili slabo rade, ili uopće nisu, novci su potpuno upropašteni, zbog toga što ne slijedimo ova jednostavna pravila. Skupi sustavi se grade bez projekta, bez projektnog zadatka i bez nadzora. Sada, as we speak, u ovom trenutku, milioni se troše. U nekim od tih projekata, ja i moja ekipa sudjelujemo i pokušavamo koliko toliko vratiti stvari natrag. Ljudi pričaju nezamislive stvari. Recimo, u projektiranju kompjuterskih mreža, koja je tipična stvar? U projektiranju kompjuterskih mreža investitor kaže, joj, projekt, pa to košta. Napraviti projekt, ovo isto košta eure, kune, dolare. To isto košta. A meni izvođač rekao da će mi dati projekt za badava.
Ja sam se našao izvođača i mi je rekao da će meni zabadava isprojektirati. Ako nađete, ako je vama izvođač netko, sad ću ja to pojednostavniti. Zamislite da gradimo kuću, izvođač je netko ko proizvodi pjenobeton, one, Siporex. Hoće li taj izvođač isprojektirati tebi kuću s armiranim betonom? Ako neko je izvođač, onaj koji se bavi armiranim betonom, hoće li on tebi gips kartonske zidove projektirati? Ista stvar je u elektronici. Izvođač će ti projektirati ono s čim on radi i što on prodaje. I ako njegova roba nije najbolja za tebe, ali ipak radi, on će ugurati svoju robu, neće uzeti od konkurencije. Jer u protivnom on ne može opstati. Njegova premisa je da zaradi. Tome služi trgovačko društvo. I zato te nikada ne smiješ dati izvođaču da ti projektira. Ovo je no-no, ovo je korijen zla. A to se u Hrvatskoj dešava ako se projektira. A vrlo često se dođe i kaže, mi bismo u ovoj 14-katnoj poslovnoj zgradi htjeli lokalnu računalnu mrežu komada 1. Ponudite nam koliko to košta. Milioni se u to troše. Ili kompjuterski centar, ili softversko rješenje. O, pa svi znaju, da ne kažem nešto što bi nekoga optužilo, ne znam šta bi bilo. Kakav još softverski sistem ne postoji, a trebao bi biti, ne znam. Evo, nešto bez, šta, za vođenje kazališta. Ne znam, neko to primjenjuje. Evo, nama treba softver koji vodi kazalište, rasporede predstava, raspored za uzeća, dvorana za vježbanje, proba za kazalište. Oni imamo probe i imamo pozornicu, imamo sobe. Napravite nam. Tako se ne radi softver. Niko neće biti zadovoljan s tim. Zašto vi kao, kad ste s druge strane, kad ste vi izvođač, zašto vi nikad ne biste smjeli pristati raditi bez projekta? Da je netko prije toga napravio projekt. I to po mogućnosti netko drugi. Zašto? Zato kad nema projekta, ja mogu s druge strane doći i reći, ne, ja ti neću platiti, to nije nešto ja hoću. Ti se odreš, ti radiš mjesecima, potrošiš sate, napraviš najbolji softver koji si mislio iz onog što si shvatio od mene, a ja dođem, ne, to uopće nije ono što sam ja htio. Neću ti platiti. Radi novo. To je onaj cilj koji se može mijenjati. I može ti se dogoditi da ti se cilj mijenja iz godine u godinu, ti godinama radiš nikad novaca. Zato ti kao izvođač hoćeš imati projekt u kojem crno na bijelo piše šta ti moraš napraviti i kako se provjerava. I da još vidiš, gledajte, je li vidite raspored, je li se može upisati, je li se može promijeniti, je li to bilo napisano da se provjerava, je li radi, ja gotov. Je, ali mi smo htjeli da plavom bojem, gdje piše plava boja, nigdje. Zeleno će biti kako smo napravili. Je li mi bi htjeli da imamo dvije dvorane, jeste napisali da imate samo jednu? Nema. Znači, i ti kao izvođač želiš imati dokumentaciju, osim ako nisi muljator koji hoće loviti u mutnom. Isto tako, to se nama počelo dešavati, da su izvođači počeli najedanput, nakon puno dogovaranja protiv naših dečki koji su izvrsni nadzornjaci, jer godinama rade taj posao, i ne daju muljaže, pa su ovi, ono, oni bi malo nešto skratili, pa su bili protiv toga imaju nadzor. Najput su počeli predlagati svojim izvođačima, svojim investitorima da uzmu nas kao nadzor, jer su shvatili da i mi druge strane držimo branu. Da mi ne damo, to se zove scope creep. Se inače zove to. Znači, scope je opseg projekta. Opseg projekta, a creep je kad ti plazi, kad ti se mijenja. Ne? Kad htio bi ovo, a dok ti meni izvodiš, onda bi ja htio malo i ono, onda ti pa bijaš i ono i na koncu taj projekt na kraju više nije ono što je bio na početku. Jer kako je naš profesor Babić znao reći za jednog našeg naručitelja, veli, joj, on te zvao, joj, znaš kako ti je s njim, on te nazove, veli, čuj Hrvoje, možeš ti meni jednu žarlju s jednim šalterom spojiti jednom baterijom? I koliko bi to koštalo? Pa ti mu veliš, veli, super, evo posao. A onda ispadne, nakon nekog vremena te nazove, ajde možda dodati jedan rele. A nakon vrijeme, ali možeš dodati još tu ti jedno pojačalo. A želi ti možeš dodati, na koncu ispadne ne za radarski sustav za nisko leteće rakete. To je scope creep, ne? Jel možeš samo još ovo, pa još samo ono, pa još samo ono, pa još samo ono i na koncu nešto sasvim deseto. I zato i izvođač voli imati kvalitetnog i kompetentnog nadzornjaka koji će reći klijentu, gledajte, gospodo, ovo je projektna dokumentacija koju ste potpisali i ako budete ovako nastavili, rast će vam troškovi, rast će vam vrijeme projekta i nećete dobiti što hoćete. Dakle, nadzornjak je profesionalno, stručno
i glas razuma. I on zapravo bi trebao biti dobar i prema investitorima, i prema projektantu, i prema izvođaču, korisna sila. I on je ključan da se stvari dobro napravi na vrijeme, da nam ne nastanu problemi. Njegova odgovornost je ogromna. I zapravo je to cijela priča. Ako znate da morate dokumentirati projekt i zadatak, ako znate da morate imati raspisane primopredajne protokole kako će se provjeriti jesmo li uspjeli u poslu, ako znate da morate odvojiti projektanta od izvođača i imati nadzornjaka koji je odvojen od svih njih, samo ti ostaje pitanje izbora. Izbora onog prvog. Konzultanta koji će ti pomagati u cijelom poslu. Jer on će ti pomoći naći dobrog nadzornjaka, pomoći ti napraviti dobar natječaj da nađeš dobrog izvođača pod dobrim uvjetima. I to je to. Da ti u ugovoru piše sve što treba pisati. I da ne piše ono što ti je problem.